važna ta manifestacija za Hrvatsku dovoljno govori da su pokrovitelji i predsjednik države i Vlada Republike Hrvatske i da u organizaciji sudjeluje 3 ministarstva u Vladi Republike Hrvatske i da očekujemo puno od tog foruma i zahvaljujemo se ovdje na suradnji američkoj vladi i veleposlaniku Mertenu na svesrdnoj pomoći i onome što je najbitnije, povezivanju poduzetnika u okviru naše regije, ali i povezivanju poduzetnika između Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske. Ovogodišnji Brown Forum će okupiti 72 tvrtke i 150 učesnika i ono što je posebno bitno, razvijat ćemo investiranje kroz fondove koji investiraju u kapital, venture capital fondove, gdje će biti prisutna 4 fonda iz Amerike, što smo primijetili i u strategiji razvoja poduzetništva želimo i dalje razvijati. Znači, pristup financiranju naših tvrtki, pogotovo malih i srednjih poduzetnika, je ključan. Jedan od tih modela je i venture capital fondovi koji, nažalost, u Hrvatskoj još nisu dovoljno prisutni i mi ih želimo razvijati, zbog toga procjenjujemo i na neki način zaključujemo da će ovaj Brown Forum u Zadru biti ono što hrvatskim malim i srednjim poduzetnicima u tom smislu i treba. Mogućnost da dođu do kapitala, mogućnost da iskorače i na šire tržište i na kraju postanu uspješnije. Ja bih rekao da nam je svima jasno da su odnosi Republike Hrvatske sa Sjedinjenim Američkim Državama izuzetno važni. I to kako politički odnosi, tako i gospodarski odnosi. Brown Forum je jedna od aktivnosti koje upravo produbljeno i intenziviramo za gospodarske odnose. Naravno da oni imaju svoju refleksiju onda na političke odnose. To je aktivnost na kojoj će insistirati dalje hrvatska gospodarska diplomacija. Sa SAD-om, ali i s drugim državama radit ćemo ovakve događaje kako bi upravo na jednom mjestu doveli ljude koji su relevantni. A to su ljudi koji se bave gospodarstvom, to su poduzetnici, kako mali, srednji, tako i veliki. Ali i ljudi iz državne administracije koji trebaju stvoriti pravni okvir i dati punu potporu radu poduzetnika. Jer bez zajedničke sinergije nema nam niti izlaska iz recesije. To mi je drago, naravno što ovaj forum, Brown Forum, nije samo bilateralna stvar Hrvatske i SAD-a, nego su pozvane i sve druge države naše regije, u istočne Europe. Interes je velik, kao što vidite svake godine sve više i više ljudi dolazi. To je jako ohrabrujuće. Znači da je prepoznat kao mjesto gdje se može napraviti dobar posao. Kad kažem dobar posao, onda prvenstveno mislim na dva aspekta Brown Foruma. Jedan je službenik, gdje govorimo o određenim temama koje smo prethodno zajednički dogovorili. Ali on je neslužbeni, koji se odvija konferencijskim dvoranama, paralelnim ili u hodnicima ili u kafićima sa strane, gdje poslovni ljudi imaju prigodu doći u kontakt jedni s drugima i pokušati napraviti konkretan posao. A to je ono što zanima i nas u hrvatskoj diplomaciji. Naš ćemo rad vrednovati prvenstveno kroz broj potpisanih komercijalnih ugovora, a sve manje kroz broj potpisanih državnih. Thank you so much, Mr. Minister, Mr. Deputy Minister, colleagues. The United States counts on Croatia's success as a model for this region, and we're very optimistic about Croatia's future, particularly after July 1st. One key aspect to ensuring that Croatia develops into a prosperous, growing economy is for Croatians to develop a thriving culture of entrepreneurship with strong links to global capital markets. Embracing innovation and entrepreneurship as key drivers for growth is arguably as important as specific policy reforms to ensuring a vibrant and growing Croatia. As such, the U.S. Embassy is delighted to partner with the Croatian Chamber of Commerce, Croatian Employers Association, and the government of Croatia to host this year's Brown Forum, with the emphasis on venture capital, startups, and entrepreneurship. We believe this event also presents excellent networking opportunities for American businesses and investors to meet with regional startups and others focused on nurturing innovation. The U.S. Embassy in Zagreb has pursued a number of initiatives in cooperation with the Croatian government and local NGOs. For example, during the past year, the Embassy has spent over $150,000 on programs that foster entrepreneurship. With several local partners, we hosted a startup camp on the island of Vis that taught students and young Croatians how to develop and pitch a business plan to investors. We plan to host a second startup camp
in Rijeka at the end of May. We have also worked closely with a number of other embassies and chambers of commerce to produce a list of recommended reforms that we all agree the government of Croatia should implement to improve the business climate for entrepreneurs and investors. We believe that this year's Brown Forum is a terrific opportunity to showcase Croatia to investors and for us all to exchange ideas so that we can, all of us, improve our economies and opportunities. Pozdravljam nas u ime Hrvatske udruge poslodavaca. Naravno, gdje god se govori o ekonomiji, pozitivno tu smo i mi kao udruga poslodavaca. Već rečeno u uvodu jako puno o samom forumu. Ono što mi želimo naglasiti i zašto je to važno, to je slučaj 150 ljudi. Znači, osim forumovog sadržaja gdje svake godine dovodimo neke nove informacije i edukaciju, ovo je naravno način da se 150 ljudi druži, da se razmjenjuju ideje i da učimo jedni od drugih. Naravno je važno što imamo ovdje američke korporacije i tvrtke gdje Hrvatsko gospodarstvo nije prisutno, barem ne u onom dijelu koliko bi mi htjeli. I to je odlična prilika da shvatimo kako je najkonkurentnije gospodarstvo funkcionira, kao što smo i sada svjedoci jednog gospodarstva koje izlazi ili izašlo iz krize. Znači jedna odlična prilika za sve tvrtke iz Hrvatske regije da razumiju što i kako činiti da se prekrene ovaj negativni trend gospodarskog rasta i u Hrvatskoj. Naravno, kapital, veći kapital u Hrvatskoj je tržište kapitala, odnosno financijsko tržište nerazvijeno i uglavnom tvrtke odlaze kod ili u banke po kredite, manje se traže fondovi i alternativni izvori financiranja, tako da je ovo izuzetna prilika da hrvatski gospodarstvenici i javnost, jer će naravno sad čitav Brown Forum biti javan, čuju i nauče kako mogu financirati svoje poslovanje i kako mogu i na drugi način tražiti kapital koji je sada više nego ikada potreban kada se pokuša izaći iz krize. To je veliki izazov hrvatskog gospodarstva, ali ja bih rekao i čitave regije. Nama je posebno drago da smo i ove godine jedan od glavnih suorganizatora Brownovog foruma. Sam karakter regionalnog foruma šalje poruku između ostalog da hrvatske tvrtke itekako imaju potrebu da surađuju unutar regija, a isto tako koristeći iskustva američkih tvrtki, start-up tvrtki i investicionih fondova prenose svoja znanja i svoju suradnju i šire iz granica regije. Htjela bih samo reći da naše tvrtke, kojih ovdje ima preko 50, u svakom slučaju žele pokazati i svoje nove projekte, svoja saznanja, isto tako uspostaviti odnose i sa fondovima kako bi na neki način prezentirali svoje buduće projekte.